Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Nastavljena sjednica Gradskog vijeća grada Splita. Most napustio Martin Pauk. Grad Solin svečano dodijelio 140 stipendija učenicima i studentima. Prošle srijede Splitsko gradsko vijeće donijelo je proračun, a danas je nastavljen drugi dio sjednice. Među preostalom 61 točkom raspravljalo se o plinofikaciji, Marjanu, Hajduku i KK Splitu, a promet će dobiti 9 rabljenih autobusa. Dodajmo kako je Most ostao bez jednog vijećnika jer je Martin Pauk odlučio napustiti klub druge najveće oporbene stranke u vijeću. Prvi dio maratonske sjednice trajao je 15 sati i završen je u kasnim noćnim satima. U nastavku te sjednice ostala je 61 točka iz dnevnog reda, a kako je krenulo, ni danas se neće ranije završiti. Za razliku od prošle sjednice, kada je oporba bila protiv vladajućih prijedloga, današnja sjednica dosta je miroljubljivija. Većina točaka donešena je jednoglasnim odlukama, a prvo se raspravljalo o strategiji aglomeracije. Uvodni govor kao i prezentiranje prezentacije pripadao je rektoru Splitskog sveučilišta Šimunu Anđelinoviću, koji je rekao kako je ovo velika stvar ne samo za grad Split nego i za cijelu županiju, jer će od ovog projekta imati korist čak 2/3 Splitsko-dalmatinske županije. Rektor je ustvrdio kako je preko 800 stručnjaka radilo na ovom, za Split, izuzetno važnom projektu. I ono što je važno da je primarna zadaća u viziji zacrtana šta mi to radimo, provodimo nastavni, znanstveno-istraživački rad, ali i ovaj dio stručnog rada. Dakle, lokalna zajednica treba stručnjake, mi te stručnjake na sveučilištu imamo i mi smo odlučili pomoć gradu da na neki način kroz svoje sveučilište dobije ovakav jedan dokument. S njim se složio i gradonačelnik Splita Andro Krstulović Opara, koji je pozvao sve vijećnike da podrže ovaj projekt. Da ovaj dokument bio dokument za ladicu, da je to dokument u kojem se naštancala papira, mi lipe ne bi vidjeli, a povlačimo više od 60 milijuna eura, za razliku od nekih drugih gradova. Možemo biti ponosni na ono što je odrađeno, zahvaljujem i prethodnoj upravi koja je razradila ovaj posao, a osobito je važno kazati da je sveučilište shvatilo svoju ulogu i da je, kao što je rekao rektor, odradilo ovaj posao pro bono. Iako su iz najveće oporbene stranke pametno imali pojedinu zamjerku, ovaj prijedlog je usvojen jednoglasno. Moja digresija se odnosila na strategiju koju ćemo pisati. Znači, da nisam rekla da je ova strategija pisana na loš način, ali da smatram da je ipak nedovoljno uključila građane i civilni sektor u svoju izradu, te da se nadam da će u budućnosti to biti bolje. Znači, nisam rekla da ova strategija nije pisana po nekim zadanim pravilima, nego da do sada strategije koje su pisane nisu bile dobre i nadam se da će u budućnosti biti bolje. Na dnevnom redu zatim se našao prijedlog odluke o financiranju nabave 9 rabljenih gradskih zglobnih niskopodnih autobusa za javni gradski prijevoz putnika na području grada Splita. Tomislav Vojnović, direktor prometa, kazao je da promet sada ima stari vozni park s prosjekom starosti 13 godina. Uz to promet nema dovoljan broj autobusa. Trenutno u funkciji je 143 autobusa. Nama za normalno neko operativno poslovanje bi trebalo nekih 165. Ovaj natječaj koji, takozvani No Regret projekt, ovih 75 milijuna kuna o kojima ste govorili, on u sebi sadržava klauzulu da je, znači, nabava tih 36 autobusa ide za zamjenu starih. Znači, točno koliko imate starih, toliko možete dobiti novih. 36 starih za 36 novih. Znači, tu nema povećanja autobusa, što nama također treba. SDP-u isprva nije bilo jasno zašto se ide u brzu kupnju, a iz HDZ-a su odgovorili kako je ovo hitna mjera. Na koncu odluka prihvaćena jednoglasno. Dosta rasprava izazvala je točka oko priznavanja kapitalnih ulaganja Hajduku, ali i budućnosti KK Splita. Priznavanje kapitalnih ulaganja Hajduku usvojeno je jednoglasno. Što se tiče košarkaškog kluba Split, nekadašnje prvake Europe je nepovratno dato 6 milijuna kuna. Stranka Pametno bila je suzdržana oko te odluke, dok je Ante Zoričić bio protiv. Jedna točka odnosila se i na plan energetske učinkovitosti na području grada Splita.
Grad Split obvezan je planirati energetsku učinkovitost, a novi plan rađen je za razdoblje od 2017. do 2019. godine. Ante Čikotić iz Mosta pita zašto se ide sa plinom kada se već može koristiti solarna energija. U Splitu, znači gdje imamo mediteranske uvjete, temperature zraka i gdje imamo sunce kao izvor, je pogrešno ići sa plinom. Politikom zadnjih 15 godina, to jest pogotovo zadnjih 10 godina, gdje nismo ulagali u obnove rezervi na nivou Republike Hrvatske, gdje je mađarski većinski vlasnik MOL obustavio obnove novih zaliha, prisiljeni smo sa skoro 60% plina vlastite proizvodnje i potrošnje doći do godine možda na 20%. Odgovor je stigao iz vladajuće koalicije. Pa ja pretpostavljam, i zato je i na neki način repliciran, da će grad napraviti cost-benefit analizu uvođenja plina u škole u odnosu na solare o kojima vi pričate u kombinaciji sa električnom energijom. Znači da ćemo izračunati šta nam se uzimajući u obzir, što nam se nudi, što je budućnost i sagledavanje na jednom roku minimalno 15 godina što nam je kog grada isplativije, a isto to istu tu priču pogotovo i za mogućnost uvođenja plina u naše autobuse. Vijećnik HNS-a Goran Kovačević posjetio je na važnost imovinsko-pravnih odnosa. Najbolji akcijski planovi, pogotovo kad je riječ o apliciranju na EU fondove, i najbolje naše odluke će pasti u vodu ukoliko nemamo vlasnički list, što je preduvjet svih uvjeta da bi povukli neka sredstva. A znajući da je velik broj, pogotovo osnovnih škola, još uvijek u društvenom vlasništvu, u našim knjigama i što može biti ozbiljna prepreka zbog sporosti sudova i provedbe uknjižbe gradske imovine u realizaciji ovoga projekta. Dodajmo kako je Martin Pauk odlučio svoju političku karijeru nastaviti izvan opcije pomoću koje je ušao u gradsko vijeće. Dojučerašnji vijećnik Mosta u buduće će biti nezavisni vijećnik, a kako kaže, rastali su se radi drugačijih pogleda na prioritete. Navodi kako će i dalje biti dio opozicije u gradskom vijeću. Italija se ozbiljno suočila s problemom epidemije ospica. Vlada je reagirala promptno i po hitnom postupku odobrila zakon koji će prisiliti roditelje da cijepe svoju djecu protiv zaraznih bolesti. S druge strane, Jadrana u Hrvatskoj, ali i šire u susjedstvu, reakcija na povećani broj od ove bolesti tradicionalno kasni. Kod naših prekomorskih susjeda zabilježeno je više tisuća slučajeva s tom opasnom bolešću. Isti problem imaju i druge zemlje Europske unije, na primjer Rumunjska ima duplo više oboljelih od Italije, a u posljednje dvije godine 40 osoba podleglo je toj bolesti. Profesor Ivo Ivić kaže kako u pravilu oboljevaju djeca jer su starije osobe uglavnom cijepljenje. To je situacija koja se zapravo razvija već nekoliko proteklih godina, s tim da vidimo da ove godine ti brojevi su rastući. Do sada smo govorili o par stotina oboljelih u ovim zemljama u okruženju. Međutim, evo sada do ove godine, do 9. mjeseca u Italiji je oko 4400 oboljelih od ospica, a u Rumunjskoj čak preko 7000 oboljelih. Imate u Njemačkoj negdje oko 800 oboljelih. Dakle, svugdje ima i svugdje su brojevi u 2017. čak višestruko veći nego što je to ovim prethodima. To su u pravilu djeca, mi odrasli, naravno ja sam malo stariji pa smo i preboljeli, ali smo uglavnom cijepljeni redovito u onom režimu kad se je to bilo dosta rigorozno, međutim sada je naravno rastuća populacija djece koja nisu cijepljena, anticijepna kampanja je u svijetu zaživjela, nije se baš lako protiv nje boriti i evo sada pomalo stiže ta cijena na naplatu. Cijena necijepljenja djece. Rizik od oboljevanja ospica u Hrvatskoj je povećan, a razlog toga je necijepljenje djece. Sve je više djece koja nisu cijepljena prema redovnom cijepnom kalendaru, a time postaje ugrožena skupina. Posebno alarmantno stanje je u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gdje iz godine u godinu opada postotak cijepljene djece. Nažalost, posebno u ovoj našoj županiji je procijepljenost jako opala. Dakle, da biste bili sigurni da vam se neće širiti infekcija taman, da imate i pokoje dijete koje je necijepljeno, ta procijepljenost bi morala prelaziti 95%. U županiji našoj smo sada počeli se padati ispod broja od 90%. To je malo sad točno koliki je broj djece, ali to su postoci. To znači da je sve veća skupina osjetljivih. To je jedno i oni će onda održavati virus. Virus će se šetati od jednoga drugoga i održavati u populaciji. Sve veći broj necijepljene djece nije samo hrvatski problem. Posljednjih godina raste trend necijepljenja djece u svijetu,
a koji bi mogao ostaviti pogubne rezultate. Za bolesti poput ospica drugi način liječenja ne postoji. Jedini način da se zaustavi bolest je cijepljenje. Dijete od 2 mjeseca starosti, umirovljenik od 60 godina starosti, to su dva primjera najnovije oboljelih od ospica ovdje u Srbiji koji su primljeni na infektologiju. Zaraženi su zbog toga što nisu cijepljeni protiv ospica i pretpostavlja se da su zarazu, odnosno da su zaraženi od osoba koje također nisu cijepljene. Ospice se dakle vraćaju na velika vrata. Početkom 2017. u regiji je drastično opao obuhvat cijepljenja MMR-om koji štiti od ospica, rubeola i zaušnjaka. Jedan od razloga zasigurno je intenzivna kampanja protiv cijepljenja pojedinaca i skupina. Rezultat? Na pragu 2018. epidemija ospica, bolesti koja je već trebala biti iskorijenjena. Samo u Srbiji na današnji dan je 398 registriranih slučajeva. Konkretna priča. Ivana je majka djeteta koje je prerano rođeno i ima niz zdravstvenih problema. Pedijatri su odgađali djetetu primanje cjepiva, ali ga nisu zabranili. U međuvremenu dijete je išlo u vrtić i bilo je izloženo opasnosti od oboljevanja samo zato što su neki roditelji na svoju ruku odlučili ne cijepiti vlastitu djecu. Ja sam u prvom momentu bila jako ljuta, zato što moj sin iz raznoraznih medicinskih razloga nije mogao biti vakcinisan, odnosno lekari su zabranjivali, odnosno odlagali moment kada će on biti vakcinisan. Dakle, nijednog momenta nije bila zabrana za njega, nego je čekan pravi moment. U toj situaciji on redovno ide u vrtić, redovno ide među decu i za njega je šansa da oboli od bolesti od kojih čuva MMR vakcina bio jako veliki. Znači, dijete koje je prevremeno rođeno, koje generalno ima jako puno zdravstvenih problema, sada je u situaciji da zbog neodgovornosti drugih ljudi dolazi u situaciju da može da odboli od nekih bolesti koje su faktički bile iskorenjene. Priče koje fabriciraju tendenciozni mediji dovode roditelje u dilemu, čiji ishod na kraju može za nekog biti fatalan. Kod roditelja je u većini slučajeva prisutan veliki strah da će MMR vakcina uticati na razvoj govora kod njihove dece i dovesti do pojave autizma. I onda mi objašnjavamo roditeljima da MMR vakcina dokazano nema nikakvog efekta na razvoj ni motorike, grube i fine motorike, razvoj intelekta, razvoj govora. Pokušavamo da objasnimo šta je autizam i da to apsolutno nikakve veze nema sa MMR vakcinom. Jedan prevarant pre 19 godina objavio članak, taj članak je poništen. Jasno je pokazano da je u pitanju prevarant, on je sad u Americi, ne bi ni smeo da se vrati u Veliku Britaniju i odjednom je to postao jedini kriterijum. Hiljade stručnjaka su pokušavale da to provere, niko nije dobio takve rezultate. Neželjene reakcije svakako postoje, kao i kada je riječ o bilo kojem drugom cjepivu. Te reakcije su međutim trenutne i nisu ni približno opasne koliko virus ospica, odnosno trajne posljedice koje ta bolest može ostaviti za sobom. Problem je u tome što je to je jedna od najzaraznijih bolesti. U neimunoj sredini jedan bolesnik od malih boginja zarazi 12 do 17 drugih. I zbog toga obuhvat mora da bude jako visok, 95% ili više. Znači, tih 5% čine deca koja ne mogu da se vakcinišu iz medicinskih razloga. Postoje dvije dileme koje se javljaju kada se otvara tema cijepljenja ili necijepljenja u svjetskoj javnosti. Naime, činjenica je koji postavlja pitanje veliki dio pedijatara i struke kako to da jedna mala grupa ljudi, mala grupa pojedinaca i roditelja koji se protivi cijepljenju ima toliko veliki publicitet. To je jedno pitanje. Drugo pitanje je da se živimo u demokraciji. Ljudske slobode su nešto što je zagarantirano. Dakle, svaki roditelj može birati za svoje dijete najbolje. Ali je li zapravo najbolje činjenica da ne cijepite svoje dijete i samim tim veliki broj druge djece izlažete ozbiljnim posljedicama od necijepljenja. Dakle, to su i moralne i etičke i prije svega ljudske zdravstvene teme i dileme koje će se itekako još raspravljati u javnostima širom svijeta. Toliko za vijesti televizije Jadran iz Beograda.
Kad je prije dva mjeseca Maja Zelić preuzela ulogu županijske vijećnice, istaknula je kako će uvijek govoriti o problemima općine Klis. Na jučerašnjoj županijskoj sjednici Zelić se dotaknula dva vrlo važna kliška problema, vezano za osnovnu školu te vezano za sigurnost najmlađih polaznika te ustanove. Na početku šeste sjednice Skupštine Splitsko-dalmatinske županije, kao i uobičajeno, održana su vijećnička pitanja. Vijećnica vladajućeg HDZ-a Maja Zelić uputila je dva pitanja koja se vežu uz njenu općinu Klis. Prvo pitanje bilo je vezano uz klišku cestu koja je posljednjih godina propadala. Riječ je o lokalnoj cesti L67074 koja spaja centar Klisa i Gornje Rupotine. Osim što je opasna za promet, to je cesta koju koriste i učenici. U toj dužini nekako je zaboravljeno pa se na par mjesta cesta odlomila, pa su nastale rupe, odnosno gdje ispod je potok, nastali su propusti. Prije dvije godine od reakcija mještana i općine postavljene su ograde koje su dodatno smanjile traku ceste, a naglašavam, radi se o problemu iz razloga što su ti propusti na samom zavoju. Na okuci koji su sad napravili cestu u širini od nekih 3-3,5 metra. Obzirom da prometuje prometov autobus tom istom cestom, da djeca izlaze, desetak djece ide tim putem svojim kućama, evo pitanje je koliko brzo se može reagirati i sanirati taj dio ceste. Odgovor na taj upit dao je zamjenik ravnatelja županijskih cesta Zlatko Čarkušić, koji je rekao kako je ta cesta u većem dijelu rekonstruirana, a ostatak će biti dovršen kroz 2019. godinu. Ta cesta je rekonstruirana u većem dijelu, evo ove godine konkretno na dionici od centra Klisa prema Klis Grlu, tu je u materijalima imate oko 1,5 milijuna uloženo, to smo napravili zajedno sa Eko agencijom, znači tu je napravljena i kanalizacija i tu je i plinovod ugrađen u tu cestu. Slično tome prethodnih godina smo na području Rupotina isto tako cestu uredili, isto je postavljena i kanalizacija i ostala je još ta jedna dionica. Osnovne stvari ćemo preko redovnog napraviti, to nije nikad problem, ali ozbiljna rekonstrukcija planiramo 2019. jer jednostavno nemamo, skroman je budžet, potrebe su velike. Evo sad će biti plan za sljedeću godinu da imamo duplo veći budžet, bez problema bi ga potrošili. Drugo pitanje vijećnice Klisa odnosilo se na stanje oko imovinskog pravnog odnosa osnovne škole na Klisu i bilo je upućeno samom županu, Blaženku Bobanu. Zanima me, imate li popis objekata koji su u postupku legalizacije, jesu li svi uopće poduzeli, pokrenili postupak legalizacije i rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, budući imam neke informacije da je već škola u Klisu da nije pokrenila isti, pa obzirom da imamo i područje, da imamo nesređena igrališta, nezaštićene ograde, stvara se veliki jaz kod roditelja, ako dijete padne, ako dođu do ozljeda, ako se postavi ovo pitanje, kako ćemo mi nositi se s tom odgovornošću? Na to pitanje odgovorio je privremeni pročelnik upravnog odjela za društvene djelatnosti Splitsko-dalmatinske županije Tomislav Đonlić, koji je rekao kako su pokrenuti postupci legalizacije osnovnih škola. Mi u odjelu raspolažemo potpunim popisom, dakle konkretno za sve objekte, pa i ove, vidjeli ste, male napuštene škole, da li su i u kojem su statusu. Što se konkretno tiče osnovne škole u Klisu, možemo provjeriti pa vam dati pisani odgovor na vaše pitanje, kao i sve informacije daljnje o statusu svih objekata. Vijećnica je bila zadovoljna dobivenim odgovorima, a sudeći prema riječima zamjenika ravnatelja županijskih cesta, kao i privremenog pročelnika upravnog odjela za društvene djelatnosti, ti problemi neće još dugo moriti Klišane. Građanska inicijativa Ne daj se Cetino ispred zgrade Ministarstva energetike i zaštite okoliša u Zagrebu održala je mirni prosvjed protiv gradnje termoelektrane Peruča. Više detalja zna Dijana Grčić-Filipović. Danas od 10:30 ispred zgrade Ministarstva zaštite okoliša u Zagrebu održava se mirni prosvjed protiv termoelektrane Peruča. Prosvjed organizira građanska inicijativa Ne daj se Cetinom povodom najave sjednice savjetodavnog stručnog povjerenstva za procjenu utjecaja na okoliš. Put Zagreba noćas je krenulo 100 prosvjednika s područja Cetinske krajine i Splita, a u Zagrebu ih je dočekao veći broj prosvjednika koji im se pridružio. Kako nam je kazao Ante Janković, jedan od organizatora prosvjeda, ima ih više od 500. Prosvjed se održava unatoč zabrani policije koja na terenu postupa korektno, budući da ih je ministarstvo o vremenu i mjestu sjednice obavijestilo tek od petak 8. prosinca u 13:35, nadležna 8. policijska postaja je 11. prosinca odbila odobriti mirno okupljanje jer prijavu nisu predali u zakonskom roku koji je bio u petak do 11 sati. Štoviše, iz 8. policijske postaje najavljena je prekršajna prijava voditelju prosvjeda i moguće prijevođenje u policijsku postaju, što se eto nije dogodilo.
Iako je sjednica stručnog povjerenstva trebala završiti, kako smo već najavili, do 13 sati, ona je trajala do 14.30 i zaključci stručnog povjerenstva su da studija utjecaja na okoliš nije prolazna i dozvola za izgradnju ne može biti izdata. A kako nam je kazao gospodin Ante Janković, sada ostaje da se vidi hoće li investitori raditi novu studiju ili potpuno odustati od gradnje termoelektrane Peruča. U Domu kulture Zvonimir sinoć je svečano dodijeljeno 140 stipendija učenicima i studentima s područja grada Solina. Ovisno o kategoriji prosjeku ocjena, vrijedni će Solinjani mjesečno primati potporu u iznosu od 600 do 900 kuna. Od 152 pristigla zahtjeva za stipendiranjem odobreno je njih 147, s obzirom da je sedmero učenika i studenata stipendije dobilo iz nekog drugog izvora. Grad Solin je ukupno dodijelio 140 stipendija srednjoškolcima, studentima i socijalno potrebitima. Za tu je namjenu u proračunu osigurano 900.000 kuna, a bude li potrebe, bit će i više, kazao je gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević. Ovo je jedan od ugodnijih obaveza, uvjetno rečeno obaveza koju gradonačelnik ima, jer imati u svom gradu 140 mladih, uspješnih ljudi, stipendista grada Solina, bez imalo patetike, mislim da je to najveće bogatstvo grada Solina i ono što mogu poručiti je svima njima da nastave tako ići, jer čvrsto vjerujem da su oni budućnost našeg grada. Da je svaka novčana potpora u školskim i studentskim danima dobrodošla, slažu se i stipendisti. Pa sigurno da znači puno, lijepo je kada je trud nagrađen. Za ova stipendija mi znači jako puno, već treća godina da primam stipendiju i svaka financijska pomoć je jako dobra. Na što potrošiš te novce? Potrošim uglavnom na džeparac, tako da i svojim roditeljima puno olakšam, a i cijenim što i jako mi je drago što grad Solin prepoznaje mlade talente i što nagrađuje naš trud. Mladom Solinjaninu, 16-godišnjem Luki Buliću Bračulju, pored stipendije dodijeljen je i zlatnik grada Solina za izniman doprinos u promicanju svoga grada. Lijepo je biti počašćen i pokazati da je zapravo stalo do uspjeha, znači, učenika grada Solina na različitim znanstvenim i ostalim natjecanjima. Luka je učenik drugog razreda treće gimnazije u Splitu koji često sudjeluje na olimpijadama, a sljedeći tjedan ide u Zagreb na pripreme za kemijsku olimpijadu. Njegov trud i rad prepoznao je i njegov Solin. Luka je naš uspješni mladi matematičar, kemičar, fizičar, osvaja prva mjesta ne samo u Hrvatskoj, nego na mnogim međunarodnim natjecanjima. S obzirom da su djeca i mladi naše najveće bogatstvo, ne čudi ulaganje u mlade i obrazovanje, jer oni su naša budućnost. Najuspješnije županijske tvrtke u prethodnoj godini nagrađene su danas na svečanoj sjednici Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Split. Plaketa Zlatna kuna dodijeljena je u više kategorija. Odana su posebna priznanja tvrtkama koje obilježavaju značajne godišnjice, kao i Zlatna kuna za inovaciju. Svečana sjednica Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Split okupila je danas kremu županijskih gospodarstvenika, a tradicionalno su dodijeljena komorska priznanja, plakete Zlatna kuna. U članove Gospodarskog vijeća Županijske komore Split i ostale ugledne županijske gospodarstvenike nazočili su i čelni ljudi grada i županije, Splitskog sveučilišta, gospodarskih i drugih institucija. Stanje u gospodarstvu ocrtavaju upravo dobitnici nagrada. Splitsko-dalmatinska županija stoji neloše, ali ima puno prostora za pomak. Naime, od 21, znači 20 županija plus grad Zagreb, mi smo na 13. mjestu. Nije neko visoko mjesto, možemo mi to i bolje, međutim veseli nas što smo ipak u dosta pokazatelja među najboljima, stambenom fondu, prema kreditnim prema rezervacijama novčanim, a najviše prema broju studenata. To je i najmlađa županija i županija koja ima najveći broj studenata, što nam daje za pravo da ćemo možda u narednih godinu dvije dana ipak biti možda među 3-4 najbolje županije. Iako se čini da živimo od turizma, to ipak ne prate statistike komore. Splitsko-dalmatinska županija je ipak još uvijek orijentirana najviše na trgovinu i tu su najbolji pokazatelji. Turizam nije među njima, turizam pokazuje najveći rast, ali još uvijek nije dosekao trgovinu. Ja se isto tako nadam, s obzirom na pokazatelje u graditeljstvu, da će i graditeljstvo se vratiti na one grane koje su joj pripadale i da će se ta velike građevinske kompanije možda stabilizirati i ipak vratiti na poziciju koja je pripadala na prvome mjestu. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban je pozitivan glede gospodarske budućnosti županije.
Pa gospodarstvo naše županije kao otprilike kao i gospodarstvo na razini cijele Hrvatske, tu smo negdje u prosjeku, ali može biti puno bolje, može biti puno kvalitetnije i mislim da u posljednje vrijeme, zadnjih nekih godinu, godinu i pol dana, ide ipak uzlaznim nivom i nadam se da vrlo skoro, kroz nekih godinu ili dvije, ćemo dosegnuti nekakvu razinu, pa barem srednjoeuropskih zemalja. Nize mjera kojima županija potpomaže gospodarstvo. Jučer smo imali donošenje proračuna za 2018. godinu i kroz četiri mjere izdvojili preko 18 milijuna kuna poticanja za OPG-ove, za male poduzetnike, za gospodarstvenike i za ljude koji se bave, reći ću, proizvodnjom suvenira i drugih proizvoda vezano za turizam po našim otocima. Kroz četiri mjere gotovo 18 milijuna kuna smo izdvojili u proračunu za 2018. godinu. U kategoriji malih trgovačkih društava zlatnu plaketu je dobila tvrtka čiji direktor ponosno ističe da je recept uspješnosti puno rada, a zadovoljni zaposlenici. Nagrada, ovo je nama treća nagrada koju smo dobili. Drago nam je da smo je dobili u 10. godini našeg poslovanja, tako da ove prve dvije nisu bile početnička sreća. To nam je poticaj za daljnji rad. Preko 90% prihoda ove tvrtke dolazi iz inozemstva, a voljeli bi da rade više u Hrvatskoj, poentiraju. Među tvrtkama kojima su uručena posebna priznanja o obilježavanju značajne godišnjice, našao se i Zadružni savez Dalmacije Split u svojoj 110. obljetnici djelovanja. Zlatne kune su dodijeljene i u kategoriji srednjih te velikih trgovačkih društava, te za značajan doprinos razvoju i promicanju inovatorstva. S 10.000 kuna izaslanstvo Splitsko-dalmatinske županije razveselilo je danas korisnike doma za starije i nemoćne na Zenti. Riječ je o prigodnom blagdanskom posjetu kroz koji se planira posjetiti 30 udruga i ustanova s područja Splitsko-dalmatinske županije i donirati gotovo 300.000 kuna. Županija u posjet nikad ne dolazi praznih ruku, kazala je danas u blagdanskom posjetu Domu za starije i nemoćne na Zenti Helena Bandalović iz Odjela za društvene djelatnosti Splitsko-dalmatinske županije. Ono što je važno naglasiti da se županija sa novim proračunom koji je to jučer usvojen 2018. godine sa novim, potpuno novim programima također uklapa u socijalni program. Naime, vrlo vjerojatno je o tome bilo riječi i znači i šira javnost. Radi se o potpuno novim demografskim programima koji će poticati, odnosno pomagati roditeljima za svako rođeno dijete u županiji. Znači jedan pronatalitetan, demografski, potpuno novi socijalni program. I nekolicina drugih programa usmjerenih prema starijim i nemoćnima, prema posebnim grupama, potrebitima, invalidima itd. Potrebe svih udruga i ustanova su zaista velike, posebice u blagdansko vrijeme, stoga županija nastoji pomoći svima prvenstveno kroz brojne programe. Dakle, nikad ne možemo zadovoljiti sve potrebe, niti vjerujem to ni bogatija društva od našeg mogu. Ono što je bitno je napraviti prioritete. Zbog toga i postoje javni natječaji koji propisuju sve uvjete koje udruge sa kojim programima se mogu kandidirati za ta sredstva i dakle u jednoj potpuno transparentnoj, javnoj i vidljivoj proceduri oni se natječu i dobivaju oni projekti koji su najbolji, koji su najučinkovitiji, najodrživiji, a sve prema najpotrebitijim skupinama. Dom za starije i nemoćne na Zenti u Vukovarskoj ulici broj gotovo 700 korisnika. Jedna od njih je i 70-godišnja Mirjana Blagajić koju u domu posebno veseli ovo blagdansko vrijeme. Ovdje je sadržajno toliko lijepo, dobro, nama ovdje svi brinu da nam ne bude dosadno i ko je društven i voli, tome je stvarno lijepo. Iako županija Splitsko-dalmatinska brine o potrebama doma za starije i nemoćne, domu je prijeko potrebna i obnova zgrade kako na Zenti, tako i u Vukovarskoj ulici. Mi imamo uglavnom osigurano sve ono što nam treba, a ono što bi nam još trebalo to je renovirati neke situacije kao recimo sanirati kotlovnicu, izmijeniti prozore, škure i ovdje i na Vukovarskoj možda još više. Tako da su to ti planovi obnove, znači investicijskog održavanja. S obzirom da će Ministarstvo graditeljstva početkom iduće godine raspisati natječaj za energetsku obnovu zgrada, Dom na Zenti vjeruje kako će upravo preko tog natječaja uspjeti obnoviti svoju zgradu, kako bi svim korisnicima život u domu postao još ljepši i ugodniji.
I za kraj prisjetimo se još jednom najvažnijih vijesti dana. Nastavljena sjednica Gradskog vijeća grada Splita. Most napustio Martin Pauk. Grad Solin svečano dodijelio 140 stipendija učenicima i studentima. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti. Ostanite i dalje uz program Televizije Jadran. Srdačan pozdrav!